jedna naša sestra kaže, prije tri dana sam rodila zdravo dijete. Od prvog dana dijete doji i tako dalje, a u svakom slučaju žena ima višak mlijeka. Da li može tako mlijeko, višak mlijeka donirati u takozvani banke, mjesta sakupljanja mlijeka koji se poslije draje drugim bebama čije majke nemaju dovoljno mlijeka? Allah najbolje zna neispravno je davati takvu mlijeko, višak mlijeka u takve banke, zato što mi znamo da u islamu postoje, postoje tri načina e, srodstva, pa imamo po krvi, po tazbini i po mlijeku. Žena koja zadoji neko dijete, pet zasebnih dojenja, to dijete njoj postaje njeno dijete po mlijeku, ona njemu postaje majka po mlijeku i zabranjeno je Znači e, da e, to dijete e, sa njenom djecom Jednostavno kao da im je ono brat po, po krvi. zabranjeno da imaju znači brak i tako dalje. Tako da žena ako bi davala svoje mlijeko u takve banke, ne zna se ne zna se više koje sve piju to mlijeko i na koga se ta zabrana više sve i odnosi. Tako da je naš savjet ako se već želi iskoristiti mlijeko, onda da se to mlijeko daje osobama koje mi znamo. Znači to dijete daje mu se moje mlijeko i ja sam njegova majka po mlijeku. Ako bude pet puta i više nahranjeno njenim mlijekom, ona postaje njemu majka po mlijeku. Ali ako će se to negdje uh, prikupljati u neke takozvane banke mlijeka, nakon toga se dijeliti djeci za koji mi ne znamo uh, ni ko su, ni šta su, Allah najbolje zna to je neispravno, jer Islam mnogo, ali baš mnogo pažnje posvećuje, uh, znači... Uh, čovjekovom porijeklu i pazi na veze među ljudima kako ne bi došlo do toga da neko oženi nekoga komu je zabranjen za brak.